Dragi naši najmlađi, dobro nam došli u emisiju Mali svijet. Danas vam donosimo dvije zanimljive teme. Ostanite s nama i uživajte. Povodom dječjeg tjedna u Pazinu se održalo mnogo zanimljivih aktivnosti, a jedno od njih koju je priredio i organiziralo društvo Naša djeca snimile su i naše kamere. Razmjena igračaka ili, kako su nam kasnije djeca objasnila, trampanje. Ja sam Tone, imam godina 7 i prezivam se Jedrečić. I ideš u prvi razred osnovne škole, jel da? Da. A reci mi, kako je u školi, si zadovoljan? Da. Da. Ili imaš puno prijatelja? Da. A reci mi, danas ste ti i tvoji prijatelji došli ovdje, zašto, šta radite? Zamjenjivamo si igračke. Kako zamjenjivate, kako to ide? Jedan donese svoju staru igračku, drugi je uzme i nova mu je. Ajme, kako fora, šta ti kažeš na tu ideju? Je zanimljivo, je fora to ili tako da malo dijelimo igračke? Zanimljivo mi je. A reci mi, koju igračku ili što si ti donio danas? Jednu knjigu. Knjigu? Kakvu knjigu? Ne znam je opisat baš. A si je pročitao više puta pa si rekao možda će nekom biti nova pa zanimljiva, ili zašto si odlučio baš knjigu dati? Jer mi nije bila više zanimljiva. A šta si onda ti uzeo sada novo? Ništa još. Ništa još? Ćeš odabrat nešto? A šta ćeš odabrat? Si baci oko na nešto? Da. Ali su to već uzeli. Znači morat ćeš naći nešto drugo. Hoće biti opet knjiga ili neka druga igračka? Druga igračka. Okej. Okay. Onda ću te pustiti da izabereš, pa kad izabereš mi dođeš pokazat. Može? Da. Ajde, hvala ti. Možeš mi se, mlada damo, predstaviti? Dora Čudora, živim u Lindaru, broj kuće 168. Okej, okay, nećemo baš govoriti dalje ovo JMBG, OIBI, to, okej, okay, hvala ti. A reci mi, jel ti ideš u prvi razred? Da. I kako ti je u školi? Lijepo. Lijepo. Sad je već prošlo koliko? 2 tjedna da ste u školi, je fora? Da. I šta sve radite? Učimo geometrijska tijela, geometrijske likove. Aha. To je matematika? Da. Jel ti matematika najbolja za sad? Da. Wow. Jel bi ti onda htjela biti matematičarka jednog dana? Ne. Ne. Još nisi odlučila ili imaš neku drugu ideju? Nisam još odlučila. Da li bi ti meni znaš objasniti zašto ste vi ovdje sa puno zanimljivih igračaka? Da se trampamo. Šta si radite? Trampamo. A što znači trampamo? To znači da kad neki donese neku igračku, da ako se nekim sviđa ta igračka, da ju zamijenimo. A, to je kao engleska riječ za zamjenu? Da. Aha, kužim, skužila sam te. A reci ti meni, šta si ti donijela za trampat? Neku lutku. Lutku? A zašto si odlučila donijeti baš tu lutku? Ti nije trebala ili si je prerasla ili zašto? A nije mi trebala. A šta si onda ti sada dobila? Ovu lampu. Kako je to lampa? To tu stisneš i onda ona svijetli. Wow, si zadovoljna tim trampom? Mhm. A što ti misliš, je ovo fora ovako da se nalazimo i mijenjamo igračke? Da. Jel da? Super, hvala ti puno. Nema na čemu. Aleksandar Fuegar. I koliko godina imaš, Aleksandar? 6 i pol. 6 i pol, znači brzo ćeš 7 i onda ćeš biti baš ono velik. A reci mi, s čime se ti najviše voliš igrat? S drevi autikima i s monsterima. A čekaj, jel imaš onda doma te autiće monstere? Da. Jesi odlučio jedan autić monster donijet danas i s njim se trampat ili ne? Ne, donesam nekega psića koji mi više ni potreban, pa njega mi nije potreban i onda, jer se više s njim ne igram. Aha, i onda si skužio, gle, ja se ne igram s tim, mogu bi to nekom darovat? Da. Aha, a šta si onda ti uzeo? Ja sam uzeo ovega monstera. Znači, opet autić? Da. Znači, autići su najdraži? Da. A šta je bilo sve ovdje fora? Šta su sve donijeli drugi za trampanje? Kao neke igračke ili tako nešto, pa onda kad sam ja vidio tega monstera ispod stola, sam se ga uze. Uh-huh. I onda si zadovoljan? Da. Super, ćeš se puno igrati s tim autićem? Da, kad bude opet bila razmjena igračaka, ću ga dones. Aha, malo ćeš se igrati pa ćeš ga vratiti? Da. Bravo, hvala ti puno.
Ja se zovem Simon Cinković, imam 6,5. Aha, i ti si prvašić? I volim najbolje engleski. Engleski ti najbolje? A šta je engleski? To je neki drugi jezik, to nije hrvatski, jel da? Da. I kako se on priča? Zaboravi sam. Če znaš neku riječ na engleskom? Yes, znam. Yes, šta znači yes? Da. Da, a ne? No. No, bravo, mali Englez. A reci ti meni, je li imaš ti sad vremena za igru kad si u školi? Da. Da, i s čime se ti najviše voliš igrat? Sa nekim autićima i sa kamionima da volim da se nabijaju skupa. Aha, dobro, se sudaraju. Aha, dobro. A reci mi, taj autiće i to, jesi to danas donio ovdje ili nešto drugo si donio? Donio sam neku igračku, ali zaboravi sam kako se zove, pa onda mi je neki uzeo, forši nije. A forši nije, a ne znaš da li je neko dobio tvoju igračku? Ne. Ne, to ćemo poslije provjeriti da li je neko drugi sad sretan s tvojom igračkom. A šta si ti dobio? Dobio sam ovo tu. A šta je to tu? Ne znam. To se tako igra? Wow! Je fora ovako razmjenjivati igračke? Ne. Ne? Kako ne? Šta nisi dobio fora igračku? Pa da. Pa onda? Onda je bilo dobro, jel da? Da. A super, bravo, hvala ti. To. A ja sam Alanis i imam 7,5 godina. Mm-hmm. I Alanis, čime se ti baviš? Ča? Čime se baviš? Šta voliš radit? Ja se volim igrati i Janke nešto pustiti da druga djeca pogledaju svoju igračku. Aha, čekaj, i danas ste došli ovdje pustiti igračke da ih neko drugi pogleda, jel da? Da, ali na ih uzme doma. Aha, i šta si ti donijela da neko drugi uzme doma? Ja sam donijela kao nešto plavo i lampadinu koja svijetli po ponijama. I čekaj, jel znaš, jel neko drugi preuzeo te igračke? Ali zna neke igračke, ali ne znam od koga su, ali samo znam da je ova loptica od mojeg prijatelja Damljana iz Produženeg. Aha, a jesi ti uzela tu lopticu? Da. I? Si zadovoljna s loptom? Da. Super. A reci mi, šta još voliš raditi u školi? Mi smo se već upoznali kad je škola počela, tako kad smo sadili stabla. Radili smo kao smo ga zakopali pa je polako počeo rasti. Tad sam bila i onda smo se tad upoznale. I tad ste tek počeli u školi, a sad me zanima, sad si već malo u školi. Kako je u školi, šta se sve radi? Moraš učiti i se malo poigrati ili poći na WC kad bude pauza. I onda moramo kao nešto učiti na knjigama. Aha, a jel voliš učiti? Kako ti se to čini? Čini mi se lijepo. Jel imaš neki najdraži predmet? Imam, samo ča najdraži predmet mi je raditi ruke. Raditi ruke? Di to radite? Na knjigi. Jel to radite na likovnom? Ne, nego mi to radimo samo na knjigama. Aha, dobro. I znam kako drvo počne rasti. A da? Da. Jel fora imat svoje drvo? Da, ali znači kad bude kao kiša, padne na svjemenku, onda bude mekana pa se malo otvori, onda raste kao mala travica pa je drvo. Ke lijepo. Okay. Hvala ti puno. Nema na čemu. Bravo. Više o aktivnosti razmjene igračaka otkrila je predsjednica društva Naša djeca Tamara Damjanić, ali uz to i ispričala kako se dječji tjedan provodi uopće u Pazinu te s kojim ciljem. Evo, provodi se pod motom ljubav djeci prije svega i kroz sve aktivnosti želimo to nekako i promicati, ali ne samo to, nego naravno i puno više od toga. Evo, i ovom aktivnošću želimo promicati održivost i možda i tolerantnost, jer možda je neko uzeo nešto što ovaj nije, što bi isto netko htio, pa su malo tu i suze i svega, ali evo, to je sve dio života, ne, pa evo da učimo i tome. Osim toga, potičemo kod djece i da
se bavim nekim aktivnostima u prirodi, tako da, da smo i sadili neke biljčice s prvašićima, koji će si, oni su si uzeli zapravo te teglice nešto u školu, nešto je ostalo nama za ukras. Nadalje, ove godine je tema igra. Pokušali smo zapravo uključiti svu djecu koju imamo na području grada Pazina, odnosno u našem gradu, ne, od vrtića do osmog raza, da nam se uključe u te aktivnosti, organizirali za njih ovdje kod nas u našem prostoru, vanjskom prostoru, svakakve različite društvene igre, neke stare igre možda koje su djeca i današnja djeca ne znaju. Odaziv je bio super i svi su se zapravo zabavili, poslužilo nas je vrijeme, toplo vrijeme, što je evo zaista bilo odlično, zadovoljni i djeca i učitelji su bili vani, zabavljali su se i to nekako najvažnije da se igraju. Osim, nekako znamo da uvijek dječji tjedan je nekako onako najglavniji, tad je sva pažnja na djeci, ali vi se stvarno trudite tijekom cijele godine organizirati mnoge aktivnosti. Je li se onda tu nešto pripremi u pripremi organizacije samom tom tjednu za vas ili to vama jedan normalan tjedan? Pa nije baš normalan tjedan, zaista imamo, kako je dječji tjedan prvi puni tjedan u listopadu, od ponedjeljka do nedjelje, onda pokušavamo da je u tom tjednu, u radnom tjednu, ne da su nam aktivnosti od ponedjeljka do petka, kako ove godine smo zaista uključili velik broj djece u ove aktivnosti, ponudili nam, to smo produžili na ponedjeljak i utorak sljedećeg tjedna, tako da nam svi stignu na sve aktivnosti, osim ovih igara i boravka van i prirode, pokušavamo ih uključiti u aktivnosti da se oni sami izraze ono što žele, da daju neke dobre prijedloge možda prema lokalnim vlastima, ravnateljima, ravnateljicama, na kraju krajeva roditeljima i odraslima. I to smo skupili u aktivnost koja nam se zove Vox Mini Populi, gdje na malom postolju na trgu djeca zapravo onda su izrekli svoje te prijedloge odraslima i da ih se čuje, evo ovako, predstavnici djeca, ne svi, ali od cijele vertikale, od vrtića pa do srednje škole. Koji su to prijedlozi i komentari koji najmlađi poručuju starijima? Pa svega je bilo i svega bude, nekako nam se uvijek ponavlja neki veliki kapitalni projekti poput ne znam, bazena, ovih novih igrališta ili slično. A ponekad su i to one možda jednostavniji koje zahtijevaju najmanje zapravo nekih materijalnih resursa, to je možda samo pažnja odraslih, igra i slično. Onda tu možda budu neki specifični zahtjevi za školu ili nešto što im smeta i tako. Znači ipak djeca znaju i komunicirati i reći svoje potrebe i želje. Pa zato ih pripremaju i odgajateljice i učitelji učiteljice koje onda s njima to odrade, što je zapravo još dodatno jedna onako dodana vrijednost svemu tome. A s druge strane imamo i tu povratnu informaciju koju djeca dobiju na licu mjesta od onih koji možda mogu nešto promijeniti i koji odlučuju na kraju krajeva o tome. Moram se malo vratiti na ovu razmjenu igračaka, budući da se sad ipak tu nalazimo. Koliko je ovo duga tradicija u Pazinu? Otkud ta ideja koja, evo, moram priznati da mi zvuči jako fora i ono što je fora da djeca kažu da ta igračka mi više nije potrebna, pa sad će nekom drugom služiti. Dosta su svjesni toga da ne trebaju sad držati ili možda baciti, nego će nekoga usrećiti s time, pa se nekako igračke sačuvaju, ne kupuju se nove. Da, ja mislim da je ovo da li treća ili četvrta godina da ovo provodimo. Nismo provodili uvijek u tijeku dječjeg tjedna, nekako smo i prošle godine i ove godine to stavili i zaista želimo potaknuti, možda je onako konzumerističko smo društvo, mislim da djeca danas zaista ne oskudijevaju u ničem, u velika većina, ipak ima onih koji da, ali da nauče zapravo da možda meni ne treba, treba nekome drugome, to je tako ono, održivi razvoj, recikliranje stvari, ponovno upotrebljavanje i možda neko drugi vidi neku drugu vrijednost u onome u čemu mi ne. Odaziv je dobar, jutro su bili i vrtićarci, sada su nam tu osnovna škola i evo, postoji neka pravila, naravno, da su igračke uredne, da su cijele, da ne donesu evo nešto što možda stvarno nitko ne bi mogao iskoristiti. Odlično, hvala puno. Molim. Naše su kamere posjetile i Tičan, gdje se početkom mjeseca listopada održao prvi znanstveni sajam u sklopu projekta Rastem. Osim praktičnih radionica iz područja znanosti i tehnologije,
Najmlađi su tako mogli uživati i u predavanju Korada Korlevića, predstavi te radionicama. Astronomija je najljepše, najšarenije, najfilozofskije, naj ono što smo mogli naći za staviti na udicu koja se zove znanost i tehnologija. I jedno kad zagrizeš, onda je ta fizika i matematika unutra malo neugodna, ali ti dalje žvačeš mamac. I to je jedan bezbolni način za doći do toga da neko postane inženjer, da neko postane znanstvenik, da neko postane liječnik, farmaceut. Naprosto onaj dio koji naše društvo u zadnjih 30 godina više ne promovira kao nekad. Nekad je taj dio bila osnova društva, inženjeri, tvornica, proizvodnja, elektrifikacija, industrializacija, sve to što je išlo i onda smo otišli u jednu la-la-la budućnost gdje je sve počelo biti zabava. I sad, ovo je pokušaj da mi dođemo i dok to društva zabave da probamo znanost prikazati kao nešto što je i štos, ne samo štos u onom filozofskom, u poslu kroz knjige, nego da zbilja i znanstvene metode i laboratorijske stvari mogu biti nešto što je vizualno štos. Mi smo jedna biološka radionica, tako da ja ću vam prepričati svoje, pa slobodno se prošetite dalje. Dakle, mi ćemo pokušati prikazati djeci što je to DNA i kako je analizirati. A to ćemo ispričati kroz jednu priču, jednu krimi priču. Dakle, dogodilo se ubojstvo i na našem mjestu zločina našli smo neku uzorak dlake, uzorak kose i mi ćemo onda od osumnjičenika isto uzeti dlaku i iz nje izolirati DNA i pokazati im što je to DNA, kako je izoliramo i na kraju saznati tko je ubojica. Ta priča traje neko vrijeme. Kako je sudioništvo djece u tome? Oni stoje i gledaju, ali moraju sudjelovati. Da, oni će zapravo uzeti ulogu osumnjičenika i svako će dobiti, pokušati otkriti sekvencu DNA za svog osumnjičenika. I na kraju jedan od njih će biti ubojica. Djecu, čim se zainteresira na jedan zabavan način, čim se pokaže znanost da je zapravo oko nas, da je u nekom zločinu, u nekom vulkanu, u prošlosti, u budućnosti, ona su zainteresirana i to je poanta da se mi zapravo zabavljamo, da ovo nije ništa strašno i da svako može raditi znanost na vrlo pojednostavljen način, a može se onda ići u što kompleksnije i postati zapravo nešto što se radi na velikim institutima. Svaka boja predstavlja jedno slovo u DNA i onda oni dešifriraju prema bojama redoslijed slova, to je sekvencu koja je jedinstvena za svakog čovjeka. I onda vi slažete sekvence DNA sa ovim perlicama, sa ovim igrarijama. Da, da, da. Kako dobro! Da. Ali stvarno mi ovo neopisivo lijepo izgleda. Pa je, zapravo, ono, ne treba puno da se prikaže i pojednostavi ono što se radi u Labosu. Mislim, kad pogledate u Labosu, to izgleda sve nešto elitno, neshvatljivo, mistično, a zapravo se jako jednostavno može to objasniti i djeca to shvaćaju. Ono, dijete od 10 godina može jako jednostavno shvatiti kako dobijemo sekvencu DNA. Ja sam inače iz Poreča, ali ovdje sam došla samo pogledat i razmišljam se prijaviti ovdje, jer izgleda jako zanimljivo. Koje znanosti? Za sad si možda znanosti opće upotrebe, ali možda imaš neku specifičnu koju voliš? Pa nikad nisam gledao kroz mikroskop, ali kad sam malo prije sad gledao kroz mikroskope, mi je gledalo jako isto fora. Fora, a? Jesu to neki jaki mikroskopi, to što si sad gledao? Pa, može biti i umanjeno, a može biti i uvećano i tako dalje. Evo. Vidiš svoju želju u tome da ćeš jednog dana se baviti nekom znanošću? Mislim da imam druge ideje. A imaš druge ideje? Da. Kako se zoveš, molim te? Maks. Šta si ovdje gledao? Neku prljavštinu, neku travu. Ma ne znam. Neku travu smo gledali i jako je bila ružna. I svi smo se povraćali skoro i to je to. Što toliko škifo je bila? Da. Kako se zoveš, molim te? David. I ideš u školu gdje? U školu Mate Balota Buje.
A to je vas puno iz Buja došlo? Nisi došao s roditeljima? Sa roditeljima sam došao. Što si do sad prošao po kampu? Što si još gledao? Sam gledao, sam radio neke radionice, sam bio na telesko. Sam nesigurno, ali to je to. Čudo jedno. Ovo je lijepo. Ali meni je nevjerovatno kako ljudi da su našli tek metale, da je krenula metalna doba, da mogu izumiti ovo. To mi je nevjerovatno. Od samo metala i kamena do ovoga. Do ovoga. To je sve ljudski mozak mislio. Da. I nevjerovatno. Što će se smisliti. Istina. I ti ćeš sudjelovati u tome? Nadam se da da. Bravo, čestitam i želim da sudjelujem. Hvala. Ćao. Ćao. U cijelu znanstvenu priču, odnosno znanstveni sajam, uključeno je i Društvo Naša djeca Poreč kao partner projekta. Društvo Naša djeca je partner na projektu Astronomskom društvu Višnjan, a projekt se zove Rastem, znači naglasak je na STEM, znači na tom znanstvenom dijelu, jer je projekt zapravo financiran kroz, znači iz europskih fondova, i glavni cilj mu je popularizacija STEM-a među djecom prvenstveno, ali onda i među širom publikom. Ja? Društvo Naša djeca kao partner ima ulogu, dakle, da pokušamo što više djece i one koja su inače u našim radionicama i druge djece do koje dopiremo, upoznati sa STEM-om. Mi inače radimo već više od 3 godine sa djecom radionica u njihovo slobodno vrijeme, radionice robotike. Imali smo godinu dana i znanstvene radionice, znači kemija, fizika za predškolce i niže razrede osnovne škole, ali je jako teško zapravo na duže vrijeme dobiti znanstvenike koji znaju raditi s djecom, da nam to odrade sa djecom. Ipak smo mi u Istri jedno malo područje i teško je pronaći stručnjake koji i vole, i hoće, i znaju. Tako da te znanstvene radionice više ne idu, ali robotika je bila ta poveznica zapravo naša kroz projekt, i tu sa Svenom Marićićem sa fakulteta u Puli jednu radionicu radi Tanja Mihoković, koja inače kod nas u DND-u vodi radionice robotike s djecom već 3 godine, a mi smo tu više onako za drugačiju šaroliku pomoć. Eto, to je uloga Društva Naša djeca. Mi ćemo između ostalog, znači ovaj STEM sajam je organizirao nositelj projekta, Astronomsko društvo Višnjan, a Društvo Naša djeca će negdje početkom sljedeće godine organizirati, nadam se, jednako uspješni STEM sajam u Pazinu. Ja sam evo pomagala odmah ujutro u prvoj radionici u 10 sati koja se zvala Šarena kemija. I to je jedna udruga iz Osijeka organizirala, oni su isto partneri u projektu, organizirali su radionicu gdje su djeci približili kemiju na način da su djeca sudjelovala u eksperimentima izrade paste za zube za različite dinosauruse. I znači tu je bilo djece, jedan je bio 4. razred, 2 su bile iz 3. razreda, iz 1. razreda i bio jedan maleni 5,5 godina. On je najprije samo sjedio i gledao, a onda kad se navio, nije stao. I to je bilo tako slatko, jer je djeci zapravo, kad im se zna približiti i kemija, i fizika, i biologija, i matematika, njima to onda bude zanimljivo, jer ako je povezano sa stvarnim životom, naravno. Komentari, reakcije, osmisi i oduševljenje na dječjim licima govore najviše, pa vjerujemo da će se ova uspješna priča i nastaviti. Planirano je održavanje 10 znanstvenih sajmova diljem Hrvatske, gdje će se kroz niz zanimljivih radionica pokušati približiti STEM područja djeci i mladima. A kako vidimo, među ovim se dječacima i djevojčicama zaista skrivaju pravi znanstvenici. Stigli smo do kraja naše emisije.
Nadam se da ste uživali i u današnjoj, a družimo se i sljedeće nedjelje u 17.30. A do tada, lijepi pozdrav!